Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Iza nas su svibanjski lokalni izbori koji su Hrvatsku zapravo malo drukčije posložili od onoga na što smo do sada navikli. U svakom slučaju, nakon prvog kruga povijesnih lokalnih izbora, Domovinski pokret postao je treća politička snaga u državi. Ono što neki nisu priželjkivali, to je ulazak doktora Miroslava Škore u drugi krug lokalnih izbora u Zagrebu, u utrku s Tomislavom Tomaševićem. Isto tako, ti isti neki o Vukovaru kao da ne postoji, a tamo Penava uvjerljivo prvi. Slična situacija dobra za nacionalnu oporbu je u gradu Osijeku, Vukovarsko-srijemskoj županiji, a na mnogim drugim mjestima, u mnogim skupštinama i vijećima, bezbroj vijećnika nacionalne, autentične, slobodarske i suverenističke opcije. O tome tko su stvarni pobjednici, a tko gubitnici jučerašnjih lokalnih izbora, večeras u Bujici razgovaramo sa uglednim političkim komentatorom, publicistom i kolumnistom, mojim kolegom sa Z1 televizije, voditeljem pres kluba, gospodinom Tihomirom Dujmovićem. Gospodine Dujmoviću, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, poštovani, hvala. Već smo se ovako navikli da vi komentirate iz razloga što zapravo gledatelji vas vole, uvijek je visoka gledanost, oni razumiju ono što vi govorite. Osim toga, ako kolega Bago može biti komentator na Novoj TV, možete i vi na Z1. Apsolutno. Idemo na uvodni prilog kolegice Andreje Jelene Barišić, koja je zajedno sa mnogim drugim kolegama i sa Z1 televizije i sa Slavonske televizije pripremila vrlo zanimljive detalje jučerašnje izborne noći, koja je za neke dugo trajala. Ti ljudi neće nikad doći na vlast u Hrvatskoj. Ja to garantiram. Ja mislim da se danas najbolje vidjelo što Domovinski pokret je i koji mu je potencijal. Mi postojimo samo godinu dana. Samo godinu dana, a napravili smo ogromne rezultate u tih godinu dana. Mi smo dakle stranka koja definitivno je u puno općina, gradova, pa i u samom gradu Zagrebu ostavila iza sebe dvije velike stranke. Dakle, to nije mala stvar. Plenković svoju prijetnju upućenu Domovinskom pokretu sada može ostvariti jedino tako da u Zagrebu otvoreno podrži Tomislava Tomaševića, a u Vukovaru nastavi paktirati s SDSS-om protiv nedostižnog Ivana Penave. Nadam se da će što veći broj hrvatskih građana danas iskoristiti svoje biračko pravo. Želim svima nama daleko veću gužvu na izbornim mjestima nego što su gužve na nekim istočnim graničnim prelazima. Mislim da je to ključno i dobro. Atmosfera u zagrebačkom sjedištu Plenkovićeve partije bila je trula i pokisla. Naš rezultat je jako, jako dobar, pobjednički. Briselski namjesnik doživio je ključni poraz od nacionalne, slobodarske i suverenističke oporbe, nakon onog na europskim izborima koji je pokušao gurnuti pod tepih. Osobni kandidat briselskog namjesnika tek je četvrtoplasirani u Zagrebu, no više od te činjenice boli ga povijesni uspjeh doktora Miroslava Škore, čelnika Domovinskog pokreta, koji je unatoč podmetanjima i već standardno prljavoj kampanji ušao u drugi krug izbora za Zagreb. Mi
smo ostvarili sve svoje ciljeve, mislimo se baviti politikom vrlo dugoročno i vrlo kvalitetno. Naši ljudi su napravili velike rezultate. Vidjet ćemo još do kraja, naravno, izbornog ciklusa kroz dva tjedna gdje ćemo i što ćemo osvojiti, ali nemojte zaboraviti da ulazimo u drugom krugu i u Osijeku i u Vukovaru, da u Vukovarsko-srijemskoj županiji imamo izuzetan rezultat. Nisam uspio sve ni upratiti. Veliki rezultat i ovaj u Zagrebu. Škoro je i prije objave konačnih rezultata politički korektno i bez obzira na to tko će ući u drugi krug s Tomaševićem, pozvao na suradnju sve odgovorne nacionalne snage kako bi se Zagreb obranio od nadiranja ekstremne ljevice. Domovinski pokret poručuje da bez obzira pobjedili Jelena, Davor ili Miro, mi ćemo stati nasuprot naletu ljevice koja želi osvojiti grad Zagreb. Za razliku od doktora Škore, Andrej Plenković kao da je zadovoljan rezultatom zeleno-crvenog Tomislava Tomaševića i spreman mu je doslovce izručiti ne samo hrvatski glavni grad, već i cijeli HDZ, što podsjeća na već viđeni scenarij iz Austrije ili Njemačke, gdje je globalistička internacionala progutala demokršćane i pomoću migranata promijenila strukturu lokalnog stanovništva u sredinama gdje su na vlasti. Ja sam uvjeren da ćemo u drugom krugu pokazati da postoji dovoljno razuma, dovoljno pameti da u jednoj argumentiranoj raspravi raskrinkamo to što se zove zeleno-lijeva koalicija. To niti je zeleno, niti je samo lijevo. To je prije svega i nadasve ekstremno lijevo i to će biti zaustavljeno u drugom krugu, tako mi Bog pomogao. Posebna priča vezana je uz Vukovar, gdje je, zahvaljujući najezdi glasača iz Srbije, Plenković uspio spriječiti pobjedu Ivana Penave već u prvome krugu. Kandidat kojeg podupire Domovinski pokret dobio je čak 43,80% glasova, a Nikola Mažar, kandidat Andreja Plenkovića i Milorada Pupovca, manje od 25. U toj priči, budući se nacionalna koalicija HDZ-a i SDSS-a već sad preslikala, pa je HDZ-ov kandidat dobio sve glasove SDSS-a, ali opet zaostaju gotovo 2000 glasova. Znači, jasan je ishod i drugog kruga izbora, međutim, najvjerojatnije ćemo, ukoliko nam se sad sreća ne osmijehne, morati još 14 dana, dakle dva tjedna u utakmicu i u drugi krug, ali s obzirom na sve, na povjerenje građana koje smo dobili, na ovu izrazitu dominantnost, kažem, ovaj put prvi puta smo u srazu sa svim velikim strankama, znači izašli smo svojim imenima i prezimenima, sa svojom koalicijom, sa velikom potporom građana i potukli smo praktično i SDP, i HDZ, i HNS, i HSLS, i HSS, i SDSS, dakle sve te velike stranke sustave smo u gradu Vukovaru potukli. Zašto smo ih potukli? Zato što Vukovar zna zašto. Znaju ljudi što smo radili proteklih godina. I u Vukovarsko-srijemskoj županiji Hrvatsko-srpska trgovačka koalicija mogla bi prvi put u tri desetljeća doživjeti težak poraz od Josipa Dabre i Ivane Mujkić, koji su favoriti drugoga kruga protiv najvećeg Plenkovićevog ljubitelja cajki nakon Josipe Rimac, Damira Dekanića Deksa. Dok je situacija u Osijeku tek na prvi pogled dobra za HDZ-ovog kandidata Ivana Radića, koji je sa osvojenih 38% glasova dosegnuo svoj politički plafon i nema baš nikakvog koalicijskog potencijala, pa je potpuno izvjesno da će novi gradonačelnik Osijeka biti Berislav Mlinarević, koji ima potporu Domovinskog pokreta i Slavonskog mosta. Mislim da je to buđenje grada Osijeka, znači želimo grad Osijek učiniti boljim, želimo grad Osijek učiniti ponosnim. Uzme li se u obzir da je plenkistički agitprop u oči svibanjskih izbora sve karte bacio na simbol Hrvatske Vukovar, gdje su uvjerljivo izgubili od Ivana Penave, i hrvatski glavni grad Zagreb, gdje je sve bilo podređeno tome da Miroslav Škoro ne uđe u drugi krug s Tomaševićem, potpuno je jasno da je Andrej Plenković teško poražen. A još će mu gore biti situacija postane li gradonačelnikom Osijeka Berislav Mlinarević i županom Vukovarsko-srijemskim Josip Dabro, koji uživa neformalnu potporu najvećeg Plenkovićevog unutarstranačkog oponenta Ivana Anušića. Gospodine Dujmoviću, vrlo zanimljivi izbori, naravno sve oči ovdje u Zagrebu uprte su sada u Miroslava Škoru.
i Tomislava Tomaševića. S druge strane, svjedoci smo potpune političke eksplozije Domovinskog pokreta na istoku Hrvatske. Nešto malo manje dobri, ali ne loši rezultati i na jugu. Ovdje imam sada ekskluzivno Domovinski pokret u raznim situacijama, u raznim vijećima, skupštinama i tako dalje, tako dalje. Ima 400 vijećnika. Apsolutno treća snaga u državi, s time da jedino Škoro može obraniti sada i glavni grad Zagreb od najezde ekstremne ljevice. Vaši komentari izbora. Da, strašan uspjeh, ogroman uspjeh Domovinskog pokreta. Treba podsjetiti publiku na sve moguće neprijatelje, ne samo na onu zloglasnu, sad već povijesnu rečenicu Andreja Plenkovića o njegovoj garanciji, nego li treba se sjetiti anketa. Sve i jedna anketa je minorizirala Domovinski pokret, a upravo ponižavala mogućnost da Škoro u Zagrebu nešto napravi. Mimo svih tih anketa i publiku treba podsjetiti, u buduće kad budete čitali ankete, kod sljedećih izbora ne zaboravite manipuliranje koje smo sad proživjeli. Dakle, Škorici nije dala apsolutno nikakva mogućnost da pobjedi. Zadnjih par dana jedna ili dvije ankete su naslučivale da bi mogao ići u drugi krug. Toliko o anketama. Mainstream mediji su ga sotonizirali od trenutka kad je najavio kandidaturu i onda se vidjela ta sinergija zapravo lijevih i takozvanih desnih, mislim na HDZ, koji su podjednako bili protiv njega. Dakle, u tom kontekstu ulazak Škore u drugi krug je fenomenalan rezultat koji je to me podsjeća kao waterpol kad imate tri igrača koji skaču na vama i vuku vas pod vodu, a vi uspijete zabiti gol. Dakle, on je stvarno uspio protiv svih ući u drugi krug. Neće mu biti lako, bit će mu teško, zato jer je, možemo, jedna vanjsko-politička grupacija koja se 10 godina trenira za ovakvu situaciju sa enormnim financijskim injekcijama cijelo ovo vrijeme, savršeno uvezana i umrežena i sa, kao što se vidi, sa, i dalje sa nepodijeljenom podrškom ne samo mainstream medija, nego, ako ste danas pratili Plenkovićeve izjave, sa stanovitom podrškom Andreja Plenkovića. Dakle, dok Škoro govori o tome da ekstremnu ljevicu treba zadržati i zaziva praktički Božju pomoć da se zaustavi jedno zlo koje nadire ovamo, Plenković u današnjim izjavama ni na koji način ovoga se ne postavlja negativno prema Možemo. Dapače, ako bi se dobro pratile njegove misli, vidi se da je on zapravo zadovoljan s tim razvojem situacije. Ajmo krenuti od istoka, pa ćemo vidjeti i ekskluzivnu izjavu koju je gospodin Škoro dao za Zean televiziju. Vrlo zanimljiva situacija. Da je kojim slučajem Ivan Penava ostao u HDZ-u, što je nemoguće, ovakvom Plenkovićevom, oni bi ovo komunicirali kao nevjerojatan rezultat i veliki uspjeh i sigurno ne bi dovlačili iz Srbije glasače za Plenkovićevog kandidata i Pupovčevog. To je posebna besramnost. Mažara. Dajte da vidimo telo Prežija, da vidimo, ovo vam je, dragi gledatelji, Bajakovo, granični prijelaz iz Srbije prema Hrvatskoj, 6:30 sati ujutro, jučer na dan izbora, pola sata prije otvaranja birališta, ovo su kolone automobila koje ulaze sa istoka u Republiku Hrvatsku, veliki dio njih je završio u okolnim selima oko Vukovara sa većinskim srpskim stanovništvom, gdje su onda u drugim automobilima, neki su došli autobusima, odlazili, i prema podacima koje ima analitika iz naših izvori zapravo tamo u Vukovaru, od 2770 glasova ili 24,81 koliko je dobio kandidat Andreja Plenkovića Nikola Mažar, dakle, on je dobio 2770, od toga je dobio između 500 i 700 glasova ovih uvezenih, glasova koje mu je osigurao SDSS, a neki su se, prema snimkama koje ćemo objaviti sljedećih dana, plaćali i po 100 eura. Imamo izjave, što je apsolutna politička korupcija. S druge strane, Ivan Penava, 4889 glasa, 43,8%, dakle, sad kad uzmemo da je, znači, kandidat Plenkovića je dobio gotovo trećinu glasova uvezenih. Pazite, vi kad imamo situaciju u Americi, kad oni samo radi internetskih nekih navodnih spački optužuju Rusiju za miješanje u izbore. Ovdje se Aleksandar Vučić i Vojna bezbednostna agencija, VBA, ne BIA,
izravno uključuju izborni proces u Republici Hrvatskoj. To je najbesramnija činjenica ovih izbora. To je ovoga stvarno politički, ne volim koristiti tu riječ, ali stvarno dno dna u političkom smislu riječi, da jedan HDZ koji je formirao Hrvatsku državu, koji je stvarno bio glavni organizator i tog otpora, spadne na to da se čekaju kolone Srba koji će doći u Hrvatsku, koji će doći u Vukovar, zapravo pokušati mijenjati volju ljudi koji tu žive, to je stvarno, to je apsolutno dno dna, a da ne govorim koliko je to perverzno u kontekstu epidemiološke situacije u kojem ljudi koji su se šetali po Sljemenu za vrijeme početka korone, izvan dopuštenog vremena, još dan danas su na sudu. Ljudi koji su pokušavali organizirati svadbu djeci po godinu dvije dana pa bi nekako nešto napravili, plaćaju kazne zato jer je to bilo zabranjeno, ali kad se radi o Srbima... Oni ne trebaju ni PCR testove. Ne trebaju ni testove, ne trebaju ni maske, ne trebaju ništa. I sad, pazite, sad oni su došli ovdje, izglasali svoju volju i vrate se natrag i sad vi živite tu temeljem njihove volje kako oni misle da bi trebalo izgledati. To ne postoji. To nigdje u Europi ne postoji. Kandidat Domovinskog pokreta za gradonačelnika Benkovca, gospodin Frane Topić, je zapravo rekao da to jutro kad je šetao Benkovcem je bio u gradu sa ljudima koje uopće nikad nije vidio u životu, koje ne poznaje, a došli su glasovati u Benkovac. To je krajnje perverzna situacija, ali baš perverzna situacija u kojoj opet šute mainstream mediji, a da SDSS ide zajedno sa HDZ-om protiv domoljuba, jer Penava je iznad svega domoljub, na stranu iz koje stranke, protiv dokazanih domoljuba, pa to je perverzija prvog reda. I sad ta situacija na istoku Hrvatske gdje danas čujemo dvije izjave, a vezano uz Zagreb, potpuno suprotne. Ivan Anušić, čovjek koji je pobjedio u prvom krugu, ispada da je čovjek koji je apsolutna opozicija Andreju Plenkoviću i kaže danas, čini mi se za RTL televiziju, da živim u Zagrebu, glasovao bih u drugom krugu za Miroslava Škoru. Tako je. S druge strane, za N1 televiziju, čini mi se, Andrej Plenković kaže da birači sami odluče, broj 1. Broj 2 spominje da će gradski odbor HDZ-a... Da će predsjednik gradske organizacije HDZ-a, kojeg se nota bene ni o čemu ništa ne pita, odlučiti, dakle, on će odlučiti kako će se u Zagrebu glasovati. Znate šta ću vas ja sad pitati? Kako je moguće da kada Anušić kaže da ne želi koaliciju sa SDSS-om i Pupovcem, Plenković kaže da Anušić nema pravo govoriti o tome, a s druge strane sada govori da, ne znam, Mislav Herman treba odlučiti hoće li ići sa Možemo ili biti za Škoru. Kaos je u HDZ-ovim redovima. Oni su svjesni, bez obzira što na van je ova maska fantastičnih pobjeda, ali vidit ćemo i u daljem razgovor. HDZ je zapravo doživio težak poraz i u nizu gradova i mjesta, na stranu pobjeda u županijama. Županije su i kreirane zapravo za njih. Ali u nizu gradova, u nizu mjesta, pa i u nizu županija, oni su pred ogromnim porazom i to je ceh zapravo Plenkovićove politike. Vi kad pogledate najveće uspjehe HDZ-a na ovim izborima, njih su ostvarili ljudi koje slobodno možemo knjižiti kao protivnike politike Andreja Plenkovića. Jedan Kirin je sve samo ne Plenkovićevac. Sjajna pobjeda u Virovitičkoj županiji. Anušić, koji se otvoreno protivi koaliciji sa SDSS-om, druga velika pobjeda. I pazite sad kad tome još dodamo rezultate kandidata Domovinskog pokreta, gdje doktorica Vučemilović osvaja gotovo 20%, gdje Stipe Spajić dobiva 15-16%, I HDZ takav kakav je dobiva 50. Kakva je to zapravo kontra politici Andreja Plenkovića ukupno? Tako je. Ovo su svi protiv Plenkovića. Ovo je silovanje stvarnosti. U nekoj normalnoj situaciji u kojoj ne bi ova politika koju je nametnuo Andrej Plenković bila aktualna u HDZ-u, suradnja HDZ-a i Domovinskog pokreta bi omogućila dva mandata mira Hrvatskoj, prosperiteta i stvarnih reformi. Praktički dvotrećinsku većinu u mnogim sredinama. Tako je. Tu bi se mogli mijenjati izborni zakon. Tu bi se mogli mijenjati sve ove perverzije o ekstremnim pravima manjina. Tu bi se moglo napokon krenuti u neke reforme, jer s dovoljno većine možete promijeniti zakon kako god hoćete. Umjesto toga mi živimo u ovom političkom silovanju. Ovo je nasilje, ovo je protuprirodni politički blud. SDSS, Srbije i Srbije dolaze glasat da Penava ne pobjedi u Vukovar. Pa to je noćna mora prvog reda. Vukovarsko-Srijemska županija, 30 godina dominacije HDZ-a, u zadnje vrijeme uz potporu SDSS-a. Tamo Ivana Mujkić-Vukovarka, otočanin
Josip Dabro. Sjajni drugi rezultat i vrlo vjerojatna pobjeda s obzirom da taj Deks koji voli cajke zapravo nema nikakav potencijal. A nešto slično se događa i u Osijeku gdje Berislav Mlinarević zapravo ima potencijal drugog kruga, a Ivan Radić, miljenik Andreja Plenkovića, koji nije u milosti Ivana Anušića, je doživio plafon sa 38 i teško da će dobiti koji postotak više u drugom krugu. Da, mislim da će tamo se taj mašlik ovoga zavuzlati poraza do kraja i završili stvari ovako, a vrlo je vjerojatno, dakle, da Domovinski pokret osvoji i županiju Vukovarsko-srijemsku i mjesto gradonačelnika Osijeka, onda će se vidjeti razmjeri tog poraza i tog užasa i tog nasilja koje zapravo Plenković radi, u kojem Anušić savršeno razumije, on zapravo šalje poruke na sve strane i onda kad je rekao da je najrađe ne bi koalirao s njima i sad kad kaže da sam u Zagrebu, glasao bi za Škoru, jer je to prirodno, bez obzira se razlikujemo ili ne, ali je ideološki prirodno i normalno. Ovo nije normalno i prirodno i malo pomalo. Anušić razumije da će za sljedeće 3 godine HDZ nestajati, nastavili se s ovakvom politikom, i ne može se ništa drugo događati nego abnormalni rast Domovinskog pokreta, jer će ljudi bježati iz te perverzne situacije onom prvom koji je najautentičniji na tragu hrvatske nacionalne politike, a to je jedini Domovinski pokret. I tu vidimo, dakle, onda onaj raspored, gospodin Dretar, Krapinsko-Zagorska, gdje nikad nije takva opcija, sad ima 10%. Sisačko-Moslavačka, Markuš, čvrstih 10%. Mnoge druge županije, neka se nitko ne ljuti, Karlovačka, Bjelovarsko-Bilogorska, Požeška, ovdje, ondje, svugdje, Slavonsko-Brodska, taj cijeli sjeverni i središnji dio Hrvatske je zapravo dao Zagrebačka županija 10%. Kažem, u Dalmaciji se dogodilo nešto drugo. Tamo su oni još više skrenuli u lijevo i tamo je desnica rascjepkana zapravo. Desnica je rascjepkana i zato tamo nije napravila veliki rezultat, treba biti realan, ali HDZ ima puno većih problema nego li mediji komuniciraju, kako se to mehanicistički kaže. Dakle, HDZ je pred porazom u Šibenskoj županiji, Šibensko-kninskoj županiji, što se nije dogodilo nikad u 30. U Vukovarsko-srijemskoj, da. Dakle, oni su na pragu poraza i to na pragu poraza od čovjeka koji je bivši HDZ-ovac, onaj stari Tuđmanov HDZ-ovac. Meni se čini da su to baš u tom kontekstu zato tako veliki glasovi gospodinu Jeliću. Dakle, u stanju su čak i tamo izgubili. Njega Stipe Petrina podržavam. U Zadru ćemo vidjeti kako će stvar završiti. U Zadru isto tako situacija. Potpuno je nejasan Meštrović i njegov politički habitus koji mi nitko ne zna objasniti. Ali u svakom slučaju pitanje je hoće li HDZ, to je isto prvi put pitanje, nikad nije u Zadru bilo pitanje hoće li HDZ imati mjesto gradonačelnika. Sad se i ta stolica trese. Znači zadnji bas. E sad, gdje je u toj priči Most i koliko su oni krivi da se ta jedna opcija nije borila, jer da su išli kao u Osijeku zajedno svugdje sa Domovinskim pokretom, to bi bili sigurni ulazci u drugi krug, u sva 4 velika grada, u svim županijama. To bi bilo jedno čudo. Na kraju su izgleda kažnjeni. Pazite vi sad jučer situacije. Na Novoj televiziji gdje je bio i dr. Hasanbegović, bio je i Nino Raspudić. I sad Nino Raspudić, koji nije član Mosta, brani uspjeh Mosta na način da brani Miru Bulja, koji uopće isto nije član Mosta. Znači, čovjek koji nije član Mosta kao uspjeh komunicira nešto što je postigao neko ko nije član Mosta. Da, da. A Most je jedan... A u Zagrebu trosko da ne govorimo. Neshvatljivo. Ja sam, kad se pojavio Most, prepoznao to njihovu energiju i zagovarao ih iz početka. Mi se činilo da je to poštenje, da je Hrvatska gladna tog poštenja. I pokazalo se da tog poštenja ima, ali ničeg drugog nema. Niti snalađena, ni političke mudrosti, ni taktike, ni ničega. Ja se sjećam na zadnjim lokalnim izborima. Hasanbegović je satima objašnjavao Mostovcima da nema nikakve šanse da imaju svog kandidata za gradonačelnika i da sami ne mogu napraviti ništa. Dobili su 4,9%. Ništa nisu napravili. Osakatili su taj ogromni Hasanbegoviću tadašnji uspjeh. 4 godine kasnije ponovno se ista stvar događa. Ponovno im se objašnjava da Troskot ne može ništa napraviti, ali može
može naštetiti Škori, ta tri, moglo se dogoditi da ta 3% fale, ili 4, koliko je dobro. Dakle, da fali onoliko koliko je. Dakle, igralo se s vatrom, bez potrebe. Ništa se nije napravilo. U Splitu se kao da su bili, krenuli. Bilo im je važnije da Škora ne uđe u drugi krug, zato Grba sad šuti. Njemu je bilo važnije da Škora ne uđe, pa da. Nema veze šta će Troskota žrtvovati. U Splitu su pregovori išli tako dugo i gospođa Nansi Ivanišević je prekasno krenula u kampanju, jer su pregovori s Mostom se zapravo odužili. Naravno, nisu išli zajedno i niko ništa nije napravio. Ona je bila spremna biti zamjenica njihovom. Zamjenica Mostovom, kad ni to nije moglo. Oni su i Marina Miletića utopili na ovim izborima, jer da je sve bilo u redu, da je sve bilo po osječkom modelu što je predlagao Domovinski pokret, onda bi Marin Miletić sad bio u drugom krugu. Eto, to je politika. Dakle, nevjerojatan ovoga splet, ne pogrešaka, nego zastrašujuće grešaka. Znate, možete malo griješiti, ali kad ste uporni u tim greškama, onda ljudi dižu ruke od vas. Možete jedan put pogriješiti, misli da vrijedite više, pa se pokaže kao pre 4 godine da ne vrijedite. Onda nešto naučite valjda iz toga. Ne. Oni su sad išli, malo je falilo da recimo Troskot bude ključan, da njegova 3-4% fale recimo Škori za drugi krug. A on neće napraviti ništa, vidjelo se odmah da neće napraviti. Idemo sad vidjeti ekskluzivnu izjavu doktora Miroslava Škore za ekipu Z1 televizije. Hvala vam na podršci. Ja mislim da ljudi još u stvari nisu ni svjesni što se dogodilo večeras. Domovinski pokret je ostvario svoje ciljeve. Mislim da možemo biti ponosni na činjenicu da smo u vrlo kratko vrijeme postali uistinu treća politička snaga u zemlji i sutra je novi radni dan. Sutra trebamo sjesti, složiti glave na kup. Ne bi bilo dobro da grad Zagreb uistinu se zalijevi i zacrveni u tom pogledu, jer gospodin Tomašević je čovjek koji u stvari u svom nastupu ne odaje pravu stanje stvari. Bitna stvar je ona koju sam ja možda samo do sada spomenuo jedan put, dva put. Ko su ti ljudi ko stoje iza gospodina Tomaševića? Koga smo mi to sve, odnosno koga su to birači uveli u Zagrebačku skupštinu i što će postati ključne teme? Ja se nadam da će biti dovoljno mudrosti i pameti na tom našem političkom dijelu spektra da se na neki način homogeniziramo i da ne dobijemo jedno umlje, gdje bi onda i gradonačelnik i gradska skupština bili iz istog političkog spektra. To nije dobro, nije bilo nikada, neće biti ni u budućnosti i ja vjerujem da ćemo mi u tom smislu odraditi jednu dobru političku utakmicu u kojoj ćemo biti dobar takmac gospodinu Tomaševiću i toj njegovoj lijevoj priči. Kako, gospodine Dumeviću, vi gledate na ovaj razvoj situacije u Zagrebu i drugi krug? Gledajte, dakle, za Zagreb treba trezveno stati na loptu, naručiti kavu i sjest i promisliti o tome što se dogodilo. Dakle, kako bih rekao, građani nikad nisu krivi. Politika HDZ-a i Bandića, ta enormna količina lopovluka, te stotine miliona kuna, počevši od 100 miliona eura koje su nestale u žičari i priče o žičare, da ne govorimo o milijardama kad govorimo o pročišćivaču voda u Zagrebu, niz drugih ugovora i onog pijanog gospodarenja Bandića gradom, dovelo je do takve erupcije nezadovoljstva, bijesa Zagrebčana, da su oni od 17 gradskih četvrti izglasali u 16 možemo. Dakle, to znači da HDZ, kao najjača stranka ovoga u gradu, ili barem najorganiziranije, praktički ne postoji. Od 17 četvrti u 16 možemo pobijedio. Dakle, to je konsenzus Zagrebčana da ne žele ni blizu politike HDZ-a i Milana Bandića. To tako treba čitati. Potpuno je cijela priča razumljiva, apsolutno je shvatljivo zašto su ljudi toliko bijesni i zašto preziru zapravo taj model vlasti. Ali to je ceh Bandića i HDZ-a, ne svih drugih. Problem u tom njihovom otporu i u tom revoltu je tome što su izabrali nekog kojim ne može suštinski pomoći. Možemo nije snaga koja može zadovoljiti one želje Zagrebčana koje Zagrebčani imaju. Ne zato što će Možemo krast kao ranije vlasti, nego zato što su to ljudi koji ne znaju vlade, koji ne znaju ništa o vlasti, koji su stvarno franšiza jedne inozemne priče ko prati malo vanjsku politiku. Vi možete sve te stranke i opcije vidjeti i one
su iz istog centra nastale, čak se jednako i zovu, čak do te razine su nemaštoviti. To je franšiza jedne ovoga vanjsko-političke priče, nazovimo je Soroševom, iako nije samo Soroševa. Tu imate radikalnu njemačku ljevicu koja je bila izdašni financijer cijele te priče, koja se financira 10 godina i uvježbava 10 godina. I ovaj uspjeh je uspjeh 10-godišnjeg političkog rada za čije vrijeme su se gradile žičare i kralo se kako se već u Hrvatskoj kralo. Dakle, ljudima treba objasniti da u hrvatskoj varijanti ta inozemna franšiza će donesti najradikalniju moguću ljevicu. Vi ste već vidjeli, u izbornoj noći su se mailovima i mobitelima širile poruke smrt fašizmu, smrt kapitalizmu. Dakle, to je ona najradikalnija priča koja je 45. ovdje došla. Sad dolazi u novoj varijanti, sad dolazi na nekim novim bijelim konjima i to će izazvati potpuni ideološki kaos u ovoj zemlji. Oni ako dobiju gradonačelnika, a imaju većinu u skupštini, jedna apsolutna vlast, najradikalnije lijeve opcije. Ja se sad bojim tu i za Hrvatsku i za Zagreb. To naravno neće proći bez problema, to neće proći bez revolta ove druge strane i sad je vrijeme, sad je 10 do 12, sad su 2 tjedna do izbora da se ljudima objasni ko dolazi kad možemo dolazi na vlast. Što nas čeka? Ok, lopovluk, razumijem, bijesni ste, prezirete, imate potpuno pravo. Da, ali ima i sa ove druge hrvatske strane, prvo više ljudi, drugo, poštenih ljudi. Ja sam bio eto i na Banovini, to me je dojmilo zadnje. Pa siromašnije žive naši ljudi nego neki drugi. Da se tako pristojno i politički korektno izjasnim. Druga strana, iza te priče o šahtovima, kanalizaciji i velikom poštenju, kriju se ljudi koji u životu nisu ništa radili. Nemaju jedan dan radnog staža, imaju super dnevnice, super primanja, super su se uhljebili, putuju sad, po svijetu. Pa vi sad njima ja date grad jedan. Koji ima 4000 kuna ili čak i manje, da ga je zavarao. Iako tu je, svakako je to biračko tijelo. Naprimjer, mene danas zvao jedan prijatelj, dobar prijatelj, koji je, kad je vidio Tomaševića sa maskom, pa zašto sam ja njemu dao glas, pa ja sam protivnik toga. Dakle, različite varijante su se tu u prvom krugu upecale, da tako kažem. Međutim, sad treba razjasniti. Pa ajmo sad vidjeti, gospodine Dujmoviću, ajmo vidjeti da se podsjetimo dok oni govore da su za budućnost i tako dalje. Upravo su oni ti koji vraćaju stvar u prošlost. Sad ćemo vidjeti zapravo Tomislava Tomaševića, podsjetiti se šta je radio prije 4 godine i sada oni apsolutno danas već kažu Tito dolazi natrag u Zagreb. Nova ljevica podržati će vraćanje Titova imena ukoliko dođe takva inicijativa. Tomislav Tomašević. Zbog čega se zalažete za povratak Titovog imena na kazališni trg? Pa mi smo glasali kada je došla ta inicijativa krajnje desnice prije 3 godine protiv i smatramo da je ta inicijativa krajnje desnice došla zato što se nije bavila desnica nekim komunalnim problemima. Jeste li ponosni na to što ste spriječili izgradnju katoličke crkve na Savici? Pa ja sam podržao te prosvjede. Ja sam podržao, pa mi smo glasali. Vrlo zanimljiva simbolika. Danas me jedan đakon nazvao i kaže da treba ljudima reći, nije to tek obična crkva na Zagrebačkoj Savici, dragi gledatelji, to je jedina župa u Zagrebačkoj nadbiskupiji koja ima ime Blaženog Alojzija Stepinca. I sad vidimo, oni su protiv Stepinčeve crkve, a za Titov trg. Da, ovdje treba još jednu stvar naglasiti. Stavimo na sekundu Tomaševića sa strane. Oni ljudi koji su iza njega, koji će biti stvarni oživotvoritelji te priče i te ideje, oni su zapravo po meni ključni problem. Dakle, ljudi koji ideološki čvrsto utaborili su se u tim pozicijama od Vilija Matule, od Rade Boriš. Dakle, ljudi, to su prekaljeni radikalni ljevičari koji će zapravo cijelu tu priču gurati. Ovdje se čini na momente da je Tomaševiću pomalo neugodno. Zato on kaže, mi smo podržali. Čak pravi ideološki frontman cijele te priče nije on. Koliko ljudi iza njega. Povratak Titovog trga je početak, vrh ledene sante ideološke nastranosti koja nas sad očekuje i jednog zapravo nasilja kojeg se ja bojim zato jer
to nasilje će producirati odgovor nasilja i mi ćemo se naći u jednoj jezivoj situaciji bez ikakve potrebe, ali apsolutno bez ikakve potrebe. Spominjete tu poštenje nekih od njih u navodnim znacima. Kako je poštenje? Znaju li uopće ljudi tko je ušao švercajući se iza Tomaševića, da tako kažem, u Zagrebačku skupštinu? Znaju li ljudi tko je Vili Matula? Da, ne, čovjek ne, centralnog komiteta koji je dobio 200 kvadrata stan u Bauerovoj ulici, preprodao ga tajkunu Luki Rajiću. To je glavni problem. Dakle, ključno je vrijeme, 2 tjedna prije drugog kruga izbora, da se ljudima kaže potpuno razumijemo vaš bijes, ali ovo što ste izabrali, pogledajte što ste izabrali. Na stranu Tomašević, na stranu njegov otac koji je na listi Domovinskog pokreta, na stranu... On je zapravo projekt Domovina, most Domovinskog pokreta. Tako je, u Zaprešiću, da. Na stranu, pustimo sad na stranu njega. Pogledajmo ove ljude koji će zapravo u naravi vladati. Pogledajmo tu, pogledajmo njihovu ideološku postavku u svim stvarima. Pogledajmo Radu Borić koja najavljuje gospođu Benčić kao buduću premijerku. Čekajte, to nisam sad dobro čuo, ja sam se pripremao za emisiju. Dakle, Rada Borić predlaže Sandru Benčić za predsjednicu vlade. Tako je, ona, već korak dalje. Ona kaže na upit da li je to, da, ja vidim kako je, ne bi vidjela, ona je sposobna. Ona, dakle, trebalo bi izanalizirati kad bi imali medija, a nemamo, i kad bi imali pisanih medija, kad bi imali portale, ljudima pokazati njihove biografije. Čekajte. Vidjeti šta je GONG, ko je vodio taj GONG, kako je GONG nastao, ko je isfinancirao GONG. Slaven Letica još davnih ovoga godina, za prve godine GONG-a govorio da je potpuno nevjerojatno da 80% financiranja GONG-a dolazi iz Velike Britanije. Zašto? Kako? Koji je to interes? Čiji je to interes? More takvih stvari bi trebalo ljudima pokazati, vidjeti 10 godina što ti ljudi rade, od čijeg novca žive, nema besplatnog ručka, to valjda smo naučili, i sad pogledajte, njima dajete ne samo potpunu vlast u gradu, nego još i mjesto gradonačelnika. Nemojte se čuditi za 3, 5 ili 6 mjeseci. Ja sam siguran da će za 3 mjeseca ovoga razočarenje Zagrebčana biti enormno. Ali sad je trenutak da se pokuša spriječiti ono što se može spriječiti, da barem nemamo istu skupštinsku vlast sa gradonačelnikom. To je minimum minimum. Da vidimo, s obzirom da je spomenuo gospodin Dujmović kao da je znao Sandru Benčić, mi smo otišli, mi nismo poput drugih medija, otišli smo u našu televizijsku arhivu. Vratili smo se u prošlost samo 3 godine, 4. 2017. godine, dakle prije nepune 4 godine, u Zagrebu su bili neki skupovi. Vijorile su se neke zastave kao one kada je JNA ulazila u Vukovar ili Škabrnju. A tko je tamo bio? Dragi gledatelji, tamo su bili ljudi koji stoje iza Tomislava Tomaševića, koji su ušli u Skupštinu grada Zagreba i koji sada namjeravaju vladati Zagrebom i tvrde da je hrvatski glavni grad njihov. Pogledajte ovo. Ono što tražimo je zapravo zaštita i valorizacija antifašističkih vrijednosti i simbola ovog grada koji se sustavno uništavaju već više od 25 godina. Jel fali bivša država Jugoslavija? Kako da fali, kako da ne? Branimo trg Maršala Tita. Neka znade Dušmana jedin, da će kod nas oni brat. Ne dam trg, kaj bom drugo? Koliko ti imaš godina? Ja, 22. Dobro, i znaš što je bilo za vrijeme Jugoslavije, Tita, kakva si situacija? Pa za vrijeme Tita je bilo puno bolje. Ne mogu na bome ništa, ni oluja, niti kiša. Hvala Jugoslavija! Kako da ne?
eto, vidjeli smo ovdje ljude koji plješću. Vili Matula plješće, a pljeskao je tamo nešto ranije u emisiji iza Tomislava Tomaševića. To su ljudi koji stoje. Gromko pjeva, jedna scena je bila gromko pjeva Idu četiri partizana. Slavu borbe pronose. Mislim, to dolazi. Ponavljam, ja razumijem bijes Zagrepčana, potpuno je opravdan, potpuno je razumljiv, ali ljudi, zabrali ste krivo, ovo dolazi, ovo ne može ništa riješiti, ovo može samo zakomplicirati. Ne možete ljude koji nikad dana nisu radili staviti da vode grad, da upravljaju s milijardama kuna i eura. Njima treba godinu i pol dana da išta ovoga shvate, uopće načinu. Ali možda je njihova misija drukčija, jer kada gledamo, važna je samo vlast njima. Oni kažu, Zagreb je naš. Tako su govorili. S druge strane, kada gledate u Europi, gdje su ti takozvani zeleni, a zapravo crveni, došli na vlast, mijenjala se struktura stanovništva. Hrvatska se prazni. Vi imate situacije u pojedinim gradovima u Španjolskoj, gdje su došli migranti, koji su onda birali ovakve sve više i više. U Njemačkoj, u Austriji, gdje god dođu takvi na vlast, autohtono stanovništvo se povlači na sela, odlaze negdje drugdje i gradove zauzimaju migranti i neki drugi ljudi koji tu nisu živjeli od stoljeća sedmog. Tako je, tako je, tako je. To je jedna od segmenata ove politike koja stiže. Druga stvar je, mi nismo čuli u kampanji tri suvisle riječi, niti oko obnove Zagreba koji je potpuno devastiran u najgorem smislu riječi. Jadno ga je gledat koliko ga je taj potres zarušio, oskrnavio i osakatio, da tako kažem. Nikakvih planova. Dakle, sad je peti mjesec, mi možemo biti mirni do studenog, se ništa neće događati, već se sad zna, već se sad vidi. Dakle, ništa nismo čuli recimo od tih velelebnih planova i kombinacije, osim fraza, golih fraza. A kako ćemo je čuti kad ti ljudi nemaju pojma, potpuno su neupućeni. Nikad ništa nisu radili, kako će znati kako pomoći? E, gospodine Dujmoviću, ali dajte mi sad objasnite, ipak sam ja tu gledao malo da ne bude pesimizam u glavnom hrvatskom gradu. Kada se vidi u brojkama koliko su oni dobili, kada se vidi izlaznost koja je slična onoj prije 4 godine, izgleda da je Plenković zaista ponovo pobjedio koronu, to je nekih 120, 130, maksimalno 140 tisuća birača. Od 800 tisuća ljudi koji u Zagrebu imaju pravo glasa. Sad vi meni recite, postoji li u Zagrebu, ako ljudi shvate ozbiljnost situacije, pa postoji li u Zagrebu 200 tisuća ljudi koji, ko da idu na referendum, mogu izaći i reći nećemo to, ne možete. Zagreb mora pokazati tu vitalnost, inače će platiti tešku cijenu, krvavu cijenu jednog terora krajnje radikalne ljevice. Dakle, ovo nisu SDP-ove komunjare, ovo nisu HDZ-ovci koji petljaju ovako ili onako. Ovo je jedna potpuno 15. priča. Ustrojena, financirana izvana sa pričom koja nema nikakve veze sa svim našim dosadašnjim mukama. Ovo je 15 puta gore od svega što smo do sad vidjeli. Govorim ideološki. A govorim li komunalno, to su ljudi koji ne znaju ništa raditi jer nikad ništa nisu radili. Dakle, najgora moguća kombinacija. Toliko vitalnosti bi Zagreb morao naći da tome barem na razini, simboličkoj razini gradonačelnika kaže ne, kad već nije rekao ne u gradskoj skupštini. Tamo će se donositi odluke i već je šteta napravljena, da tako kažem, ali je moguće barem do neke razine sanirati cijelu tu priču i cijelu tu štetu. Vi znate po lex šerifu da je zadnja gradonačelnikova, prema tome moguće je i niz tih stvari koji nam se spremaju od ovakvih sletova, nadam se da neće tražiti da se štafeta treći, od ovakvih sletova nadalje moguće je zauzdati ako se barem na razini, kažem, simboličnoj gradonačelničkoj Zagreb pokaže taj vitalitet i pokaže da pamti povijest i prošlosti, da ovome što smo sad vidjeli kaže ne. A kaj vi mislite znači da bi u jednom Zagrebu, osim da se vrati Trigov trg, u Hrvatskoj da Benčić bude premijerka, da bi se i štafeta trčala? Pa ništa me ne bi začudilo. Ne vjerujem da bi baš bili tako doslovni, ali nema nikakve dvojbe. Ja sam ih gledao u priči 2016. Kulturnjaci i pratio kako to sve skupa izgleda. Pratio sam njihove televizijske emisije, radijske emisije. Zaprepastili bi se kako je njihova mašta. Idemo sad na reklame i onda grand finale. Thank you.
Eto nas natrag u studiju Bujice, zajedno sa Tihomirom Dujmovićem analiziramo rezultate lokalnih izbora. Najzanimljivija je u svakom slučaju bitka za Zagreb, s obzirom da je Ivan Penava porazio Plenkovićevog kandidata u Vukovaru. Gospodine Dujmoviću, malo mi je kad smo vidjeli onaj prilog one zastave Sovjetskog saveza, pa komunističke Jugoslavije i socijalističke Hrvatske. Prateće pjesme. Pjesme, ali je bilo, tam su bile i one neke zastave duginih boja, pa mi nije jasno, s obzirom da u Titovoj Jugoslaviji su ljudi radi te vrste seksualnog opredjeljenja morali ići na Goli otok ili u neke druge zatvore. Kako sad zajedno su i ti sa duginim bojama i sa petokrakama? A ovi ih proganjali. Mislim, u krajnjoj liniji Andrej Plenković radio je o Marksu i o Kardelju, to je ono maturalni rad, a onda sad za Istanbulsku konvenciju, pa ovo u Portu, rodna ideologija. Oni rade kao isti. To je jedna perverzija koja se ovdje smiksala na jedan specifičan način. Jako teško je takve primjere naći vani. Dakle, jako je teško je naći povezivanje zvijezde petokrake, zastava Sovjetskog saveza i rodne ideologije. To je stvarno mišmaš svoje vrsti. Ali cijelu tu priču je zapravo otvorio Plenković sa rodnom ideologijom i sa istambulskom i tu se taj prostor otvorio. Odneso je HDZ potpuno u lijevo, time je zapravo uništio SDP i ovdje se otvorio širok prostor da nešto što se priprema 10 godina izađe na pozornicu. Evo, to se u principu sad dogodilo. Zato je on vrlo oprezan, nešto je kod njega gotovo nijedne kritike. Evo, i danas nastupom on govori o tome kako je Možemo je to nastalo, a SDP je nestao, ali tu nema vrijednosne osude, nikakve. Dakle, radikalna ljevica može. Normalna desnica ne može. Desni centar ne može, garantira da ne može. Ali radikalna ljevica, nećete čuti tri njegove kritične opaske prema tome. Jer je to zapravo... On ne bi imao ništa protiv da recimo ode u Brisel i da sad Sandra Benčić bude premijerka. Pa ne, ja čak mislim da je u nekom širem ideološkom kontekstu to njegova idealna priča. Dakle, Možemo u nekoj suradnji sa HDZ-om ili perverznije ne može do duše, ali vrijednosno mi se čini da se... To već imamo u Austriji, gospodine Dujmoviću. Vi imate tamo Sebastijana, prezime se zna, koji je u koaliciji sa Zelenima, koji onda ne daju blajburšku komemoraciju. Tako je, tako je. A ovi naši ovdje to... prihvaćaju, još kažu, komemoracija bi trebala biti na Udbini, kažu neki. E pa neće biti na Udbini, nikad neću ići na Udbinu, nego ću uvijek ići u Blajburg i pozivat iz ove emisije da se svake godine ide na Blajburg. Čim ova kriza to dopusti. Na Blajburg se ide, jer je tamo Blajburg u Austriji gdje je. A ovdje može se ići na Macelj, može se ići na Jazovku, ide se. Tako. Ali Blajburg... ne, ići ćemo na Blajburg. Tako je se zločin dogodio tamo, naravno. Da, još jedna stvar kod Blajburga koja nije nevažna. Šutnja hrvatske diplomacije ovoga prema tome. Nikad ne bi uspjela srpska opcija u Austriji, koja je silno jaka, nema mjeseca da Dodik nije tamo, a jedva koji mjesec da Vučić ne navrati, silno velika koncentracija Srba koji su se odlično povezali sa desnim austrijskim strankama i tu se negde događaju ti napadi na Blajburg, na koji s ove strane nije bilo nikakvog odgovora. Niti adekvatnog odgovora veleposlanika, ni ministarstva vanjskih poslova. Pa ko bi trebao zaštititi tu priču iz hrvatske perspektive, ako ne Plenkovićevo ministarstvo vanjskih poslova? Da, on je slao najniži rang na Blajburg, to je veleposlanik. S druge strane, kruže društvenim mrežama snimke ekstremne ljevice, istih ovih koji dolaze na vlast u Zagrebu, koji su išli zapisati spomenik blajburškim žrtvama, sada tamo u simboličnom smislu to kažem, šetali su tamo sa istim ovim zastavama kakve smo vidjeli u ovom prilogu i vrijeđali one nevine žrtve. Da, zato bi izbori za 2 tjedna trebali biti neka vrsta referenduma, referenduma kojem bi se reklo ne tome što dolazi, jer to što dolazi, to su vrlo opasne stvari. Kad emocije upletete u politiku, to je vatra koju ne možete zagasiti. Dakle, ako će se sad krenuti na ovaj način vrijeđanjem ljudi, vrijeđanjem emocija, vrijeđanjem ljudi koji dan danas ne znaju gdje su im očevi, bake, djedovi, nego ćete ih sad još i vrijeđati zbog toga, to neće proći bez reakcije. Ja se zato bojim dolaska Možemo na vlast i bojim se onoga što donosi njihovo ideološko nasilje koje neće proći bez odgovora.
Vi dakle smatrate da ovi izbori za dva tjedna nisu tipični izbor, nego je to zapravo jedan veliki referendum u Zagrebu. Ma da, referendum možda nije dobar izraz, ali referendum u smislu svega onoga što nam dolazi. Dakle, ja razumijem, ne lopovluku, niste vi jedini koji ćete reći ne lopovluku. Pa i Škoro je protiv kriminalu. Pa, naravno, ne, dakle, nemaju oni... Na kraju krajeva, on jedini svojim sredstvima financira kampanju, a ovi se financiraju novcima izvana. Tako je. Oni su zapravo uvijek na nekom proračunu. Dijelom na hrvatskom, onda na Soroševom, pa onda na njemačko-lijevo-zelenom. Dakle, to ja nisam tamo vidio dvojicu poduzetnika koji su kadra zaradili. Ali su oni zato izjavljivali, osim što su rekli da, što je rekao njihov jedan sa filozofskog fakulteta, ispričavam se gledateljima, serem vam se na Blajburg, tako je rekao, citiram, oni su rekli da treba uzimat svima onima koji imaju ušteđevinu u banci novac. To je bilo da treba ove koji rade. Pa oni sami ste rekli kakva poruka je kružila. Smrt fašizmu i smrt kapitalizmu. Znači, sve uzet ljudima da bi oni koji su gologuzani dobili nešto. Strašno, strašno. Dakle, ono, velim, ponavljam, to što dolazi, tome bi trebalo reći ne. Vremena još ima, dva tjedna ima, objasniti ljudima, trebali objasniti ko su ti ljudi, kako izgledaju te udruge, čime su se bavile i ponavljam, nema besplatnog ručka. Ako nema besplatnog ručka, dobili ste milijun ili dva ili tri eura kroz par godina za bavljenje, vi tu uslugu nekako vratiti morate. Vi ste na tragu ovog što je pisao i gospodin Ivica Šola, vaš čest gost, čini mi se o Slobodnoj Dalmaciji, da, gdje je on ipak kroz primjer Španjolske, koja je imala priliku iskusiti što znači kad ovakvi dođu na vlast, isto se zovu Podemos. Možemo. Isto, da, čak nisu nima što. Ali, dakle, tamošnji pučani, što Plenković zapravo tamo jesu demokršćani, ovdje nisu, su uspjeli vratiti Madrid, ali politikom kako ovdje vodi Miroslav Škoro. Da. Ne znam, sam razgovarao s jednim prijateljem Španjolske koji mi je objasnio upravo ovo. Ni jedan komunalni problem, ni u Madridu, ni u Barceloni nisu uspjeli riješiti. Dakle, model je bio prilagođen španjolskim uvjetima, ali zapravo potpuno isti. Borba za prava, poštenje, iskreno, čestito, pokazalo se zapravo da se ne radi ni o čemu. Narod je to shvatio i zato gdje god su oni došli, došlo je do radikalnog rasta desnih stranaka, jer su se ljudi do te razine ovoga razočarali da bi redovito silazili i odlazili i baš bi dolazila prava desnica na njihovo mjesto. To je to klatno koje bi mogli izbjeći sad. Ne moramo ponavljati greške drugih ako vidimo o čemu se radi. A vremena je za ispraviti greške. Vaše prognoze za drugi krug, Vukovar, Vukovarsko-Srijemska, Osijek, Zagreb, znam da je nezahvalno prognozirati. U mnogim mjestima je, ali ovo su nekakva najčvršća mjesta gdje bi nacionalna opcija pobjedom mogla zapravo... Da, ja sam... Bio početak kraja Andreja Plenkovića, već je to započelo. Pa da, ja mislim da osvojili Domovinski pokret, recimo Osijek, sasvim je sigurno da će Penava pobijeti u Vukovaru, a jako, prilično sigurno da će Dabro biti novi župan. A Vukovarski, mislim da će to otvoriti prostor, odnosno satjerati Anušića u kutu kojem će odmorati reći, čekajte ljudi, idemo se dogovoriti, ovako dalje ne idemo, ovako dalje neće ići, jer za tri godine, ako smo sad nakon godinu dana postojanja Domovinskog pokreta ovo doživjeli, izgubili dva ključna grada, izgubili županiju jednu za tri godine, ovom politikom našom, SDSS-a, autobusima iz Srbije koje nam dolaze pomagati, za tri godine ćemo izgubiti cijelu Slavoniju. Idemo vidjeti kako je to politika trebali je mijenjati. Ja mislim da je to put i da je to ono što će se dogoditi, budu li rezultati ovako kako nam se sad... A u Zagrebu referendum, Škoro Tomašević. U Zagrebu to nije glasanje za Miroslava Škoru i za Tomislava Tomašević, to je glasanje za ili protiv ovoga što smo gledali. Zastava sa Sovjetskog saveza, partizanskih pjesama, onih likova iz prošlosti koji tvrde da je Jugoslaviji bilo bolje. Dakle, tu glasamo, hoćete li to ili nećete to? Hoćete li oni što su gazili Vukovar i Škabrnju ili... Tako, ili nećete. Evo, to je pitanje za dva tjedna. Gospodine Dujmoviću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, evo, još jedna Bujica. Ovakve stvari nemate gdje drugdje čuti. Od srca pozdravljam sve gledatelje u cijeloj domovini koji nas večeras prate putem naših partnerskih televizija. I vas izvan Hrvatske, i vas, drage Hrvate i Hrvatice u Bosni i u Hercegovini. A Zagrepčane pozivam da se trgnu i da za dva tjedna uzmu za ruku svaki još barem dvojicu i da
hrvatska opcija nasuprot jugoslavenske uzme barem 300.000 glasova. Doviđenja.